Pa dobro, evo sad imamo sada situaciju da plaću veću od moje, a kamo i mojih zamjenika imaju svi pročelnici gradskih ureda, svi njihovi zamjenici, pa čak i većina pomoćnika pročelnika. Tako da slična situacija je u ministarstvima gdje je 50 službenika možda u prosjeku ministarstvima veću plaću od ministra. To nisu, ajmo reći, stvari koje su baš uobičajene niti primjerene. A što se tiče moje plaće, ona je automatski zapravo vezana uz osnovicu državnih dužnosnika po odluci gradske skupštine, tako da, ali bez brige, neću imati najveću plaću gradonačelnika u Hrvatskoj. I dalje neću imati plaću. I zapravo, ako baš želite znati, čak nemam ni najveći koeficijent koji bi mogao imati. Po zakonu imam koeficijent koji je nešto manji od toga. Po zakonu mislim da može biti 7.14, a trenutno 6.64 ili nešto slično. U svakom slučaju smatrate da je to primjerena plaća za zagrebačku gradonačelnika? Pa ponovit ću još jednom. Znači, mislim da je primjereno da gradonačelnik ima veću plaću od pročelnika, zamjenika, pomoćnika, što do sada baš i nije bio slučaj. A s druge strane, ponovit ću još jednom, neću sigurno imati, iako sam gradonačelnik najvećeg grada, glavnog grada, neću imati najveću plaću nakon ovih izmjena. Samo još jedno pitanje, pojavili su se opet ti nesretni štakori na Savskom osnovnom odmetištu. 8 komada izbrano, čitateljica jedna, gledateljica je poslala. Hoće li službe poslati službe, znači, svaki privatnu puta, deratizaciju na tu lokaciju? Naravno opet da hoće. Evo, možete i vi ostaviti lokaciju na svom govornici. Pa ćemo, znači, u svakom slučaju ide program sustavne deratizacije po gradskim četvrtima, periodički. A onda ukoliko se vide bilo kakve pojave štakora na nekoj lokaciji, ide onda ciljena deratizacija još na tom mjestu. Tako u svakom gradu u Hrvatskoj, tako u svakom gradu u Europi, tako i u Zagrebu. Hvala. Može pitanje.